Dan prvi priprema, ta mržnja mi daje snagu da prekrižim datum 23. na kalendaru. Moram vratit đavle paklu, nakon toga grame vragu, jer ne želim da me znaju ko masku na karnevalu. Sa strane baru, PVC cijevi, klešta pa žice, čepovi, ljepilo, čavli, ostala sranja sa liste. Spava mi se, al nema odmora kada mi glava kisne. Sanjam krivce, slamam živce, igram igru zasadiste. Ratna lice države, tvrđave koja nema red, probode me za rane, nudi meta prenebe pantena. Preda me kad stane osveta za nepravde. Moje život teška drama jer on je morbidni redatelj. Kad gledate TV, on je zvijezda vrlo vjerojatno degutantno smeće, a politika je njemu zlato. Položaj mu daje moć, a krade našu nepovratno. Zato slažem šibicu električnu za detonator. Hej, skidam sve sa ramena, gledam gumb koji stvari riješit će za sva vremena. Straha nemam, a glava spremna i pravda čeka cijeli život uzaludan, ale zato slava vječna. Hej, skidam sve sa ramena, gledam gumb koji stvari riješit će za sva vremena. Straha nemam, a glava spremna i pravda čeka cijeli život uzaludan, ale zato slava vječna. Dan drugi završetak izrade, čekam da vide štetu. Komunalci mogu uzet metlu ako kine metu, kad bi samo malo pratili radnje na internetu. Siguran sam davno bi upoznao ja interventnu i spasili bi jedan život, makar nije vrijedno. Izdajica naroda kojemu ništa nije sveto, živi sretno, vidi svjetlo ljudima na brige. Moram ga poslat u nebo, čisto drugima za primjer. Komunjera i njegove igre i čopor Vukova najavili su posjet 23. u grad duhova. Nemam noge, svejedno srce nije puno zla, ali ja sam buzdovan pravde i dođi mi u Vukovar. Radim zadnje provjere, gospodin Bomberman već godinama baca strelice u tvoje postere i molim da oproste sve za poštene i prognane. Jer kada sretnemo slijedi posljednje rukovanje. Ne smijem zeznut, nikako. Ako pogriješim i ne uspijem, postaće još popularniji nego prije. Na kraju on će biti žrtva, a ja samo luđak. Moja greška možda bi bio njegov najveći uspjeh. Smrt, nema druge. Hej, skidam sve sa ramena, gledam gumb koji stvari riješit će za sva vremena. Straha nemam, a glava spremna i pravda čeka cijeli život uzaludan, ale zato slava vječna. Hej, skidam sve sa ramena, gledam gumb koji stvari riješit će za sva vremena. Straha nemam, a glava spremna i pravda čeka cijeli život uzaludan, ale zato slava vječna. Dan treći izvršenje, pa sjednem u kolica, ratni invalid, za njega niko bitan, al sam pronica, volica. Ne mogu nasmiješit se u stomica, ispod pasa ja ne šljakam i šiba me groznica. Moja torbica je spremna i odjelo ima da me svi zapamte, nakon toga spika bio jednom. Sve je u životu tajming, sad je sivo ljeto, znači došlo je do toga, odluka je život jebo. Guram se do centra, budućeg epicentra, eksplozije, uđem u masu, tamo sjedim spreman, bembura stiže. Znanje, sreća, hrabro, sve mi treba, tijelo hranitelje mora sjebat, bogalj sjedi bjedan. Čekam cijeli tjedan i vičem za mene stani. Imam poklon kojega su poslali svi veterani, jedan zagrljaj za medije, taman iz džepa vadim detonator, kažem uz Bogom je, gle ne radi. Spriječen pokušaj atentata na premijera. Vodio se danas u podnevnim satima kada se premijer trebao sastati sa gradonačelnikom, županom i njihovim suradnicima. Iz neslužbenih izvora saznajemo da je osumnjičeni bio stanovnik grada Vukovara i jedan od nezadovoljnih ratnih invalida, branitelj koji je pravdu odlučio uzeti u svoje ruke. Eksplozivna naprava zakazala je u trenutku kada je premijer zagrlio branitelja, nakon čega je policijski službenik u pratnji premijera naglo reagirao i jednim hicem fatalno ranio branitelja. Istraga je u tijeku. Ostanite s nama kako bi saznali više informacija.